Lijep pozdrav svima, moje ime je David Vojasić, ja sam nedavno bio na German Nationals, uzeo sam vidi sve nacionalne rekorde i slikao sam se sa Filip Verom. A sad krenemo na Mains and Goals. Lijep pozdrav svima po drugi put, krenuli smo u Mains and Goals, znači idemo odmah. 2x2, Volk 2M, očekujem biti jako brz i prvi u Hrvatskoj. Sljedeći event 3x3, ignorirajte, ovo je moju GTS 2M, to sam kupio od Vide jer kad je prodao i dušu. Očekujem biti prvi u Hrvatskoj, znači prebrz. Sljedeći event će biti 4x4, to koristim Aosu GTS 2M. Taj mi je ostao kod kuće u Petrinji, ovo nije taj, nema veze, evo F-Perm. Glupane, to je Y. Očekujem biti prvi u Hrvatskoj najbrži. Sljedeći event, sam ga izgubio, sljedeći event je 5x5, tu ću koristiti Aošom GTS M, valjda, i očekujem biti jako brz, oko 1.10 average, znači još brže od toga da budem najbolji u Hrvatskoj i da budem prvi. Sljedeći event je 6x6, tu koristim Aoshi, valjda GTSM, nemam pojma. Očekujem biti bolje u videu, ali to su mu zadnja dva nacionalna rekorda ostala i bolje da mu ja uzmem nego Toni Beljo. Jel tako? Nemam pojma, ali ja sam brz. Sljedeći event je 7x7, ne znam koju kocku koristim, ali koja god je kocka bit ću jako brz i bit ću prvi u Hrvatskoj i već imam NR, vida ga nema više, haha. Sljedeći event je 3x3 blindfolded, to ću koristiti bez očiju i to će biti jako brzo jer sam tu već prvi, niko mi nije ni do koljena, tu mi neko prijeti, nemam pojma, ali ne može mi niko ništa, jači smo od sudbine. I to će biti isto 3x3, vjerojatno GTS 2M. Sljedeće je FMC, koristit ću 3 puta ovu kocku, znači moju kocku ćemo koristiti GTS 2M i bit će najbolji i prvi u Hrvatskoj. Sljedeći event je one-handed, opet ću isto tu kocku koristiti, vjerojatno ili zapravo neću, ne mogu se sjetiti koju više koristim, neka Supernova je, ali dobro, bit ću najbrži, nikom je one-handed nije do koljena i bit ću prvi u Hrvatskoj. Sljedeći event je, opet ćemo vratiti u kocku, to je fit s nogama, znači prvo što ću napraviti je oprat noge, obuću one papuče, nek mi se uznoje noge, nek mi bude trenje lijepo i bit ću prvi i najbolji u Hrvatskoj, kao što već jesam jer sam uzeo i vidio opet nacionalni. Sljedeći event je clock, koristit ću magnetizirani Lingao clock, taj clock će biti magnetiziran i nema žute pinove i nije Rubix nego je Lingao Magnetic i tu ću biti brz jer već jesam i bit ću prvi u Hrvatskoj i možda i pobjedim na natjecanju, ali neću. Da, Lingao clock. I bit ću prvi u Hrvatskoj. Megaminx koristit ću valjda LM, onaj X-Men design, ne znam, ovo je onaj manji. Ostalo mi u Petrinji, naravno. Bit ću opet najbolji u Hrvatskoj i opet ću uzeti NR. Sljedeći event je... Šta mi je sljedeće? Pyraminx. Da, ako niste skužili, dosta radim sve evente jer sam najbolji. Pyraminx, znači tu mi ne može niko ništa. Znači tu sam toliko jak da sam skoro na German Nationalsu bio podijum. Znači svi su me se bojali tamo, prejak sam. I to je to. Biću prvi u Hrvatskoj. Sljedeći event je Cube. Ovo mi je najdraži event zato što je to vidi bio najdraži event i uzeo sam u nacionalni rekord i ne može mi uopće prići više. I sad, ali uopće nisam vježbao, a svaki put znate kažem da ne vježbam, ali zapravo sve vježbam i onda iznenadim video, onda on bude tužan i onda ja budem sretan zato što je on tužan. I tu očekujem naravno biti prvi u Hrvatskoj, pa to nema sumnje, već jesam prvi i koristit ću Aoyan Cube. Da, zato što sam ga kupio nedavno, jupi. I da, Pyraminx nisam rekao koji ću koristiti jer ga i dalje ne znam koji ću koristiti, stvarno ne znam koji sam zadnji kupio. Vjerojatno Bell. I sljedeći event je Square One. Square One mi je ostao u Petrinji. Da, taj Square One sam jako dugo čekao, hvala Cubicle na podršci. I koristit ću Yushin Little Magic Square One, valjda nemam pojma. Sljedeći event je 3x3 Multiblind. To ću koristiti sve kocke koje imam, znači te 3x3 što imam. Možda zapravo 4 ako užicam od nekog još. Please, send cubes. I očekujem biti najbolji u Hrvatskoj. Da, koji za ove prošle evente najbolji će biti u Hrvatskoj. I radit ću kao najpametniji u Hrvatskoj, ću raditi 4 blind, valjda neću sakat, ko što sam sakao svako natjecanje u tom eventu, valjda ću imati success, a 5 blind sam probao možda 2 puta u životu, ali znam da ću biti najbolji u Hrvatskoj i dobit ću certifikat koji za ovo.
To bi bilo sve od mojih Mason Golozova. Ono što moram sad napraviti je ići gazit Kupine, da vidim, mogu donijeti Kupinovo vino, jer je zaslužio, jer je najbolji i vidimo se na Croatian Nationalsu. Poz!